Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas je s nama Fabris Peruško, član upravnog odbora i glavni izvršni direktor Fortenova grupe. Radi se o firmi o kojoj nešto već znate, ali vrijedi podsjetiti koja je s 45.000 zaposlenih najveći privatni poslodavac u regiji. 45.000 zaposlenih. Sam Peruško kao čelnik Fortenove naravno da zarađuje velike novce, to su godišnje stotine tisuća eura, ali privatna kompanija je posrijedi, tako da naša zavist ili ljubomora vjerojatno udara o zatvorena vrata dioničara, to jest privatnih interesa. A čovjek je 6 godina na čelu Fortenove, svašta se tu događalo od isplate dioničara, konsolidacije firme, optužbe za više milijunske pronevjere, do rješavanja tereta ruskih banaka i danas većinskog vlasnika Pavla Vujnovca. Dakle, imamo puno tema za obraditi s gospodinom Peruškom. Dobar dan vam želim i dobrodošli u emisiju. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Hvala vam što ste došli, ali ja bih, evo ovdje sam imao malo dulji uvod, ali ja bih da se vratimo na jedan lijepi zimski dan u veljači 2018. kada ste imenovani vladinim izvanrednim povjerenikom za Agrokor. I pitao bih vas, je li točno da ste tada 2 puta prije toga odbili premijera Plenkovića i njegovu ponudu da postanete izvanredni povjerenik? Pa to je bilo vrijeme, ovako ja sam kao privatna osoba, naravno nikad mi nije bila želja biti javna, ali evo, desilo se i moram priznati kad sam gledao što se dešavalo sa gospodinom Ramljakom, najviše me brinulo kako će to moja odnose na moju obitelj. Ja imam 3 djece, suprugu i u biti u cijeloj toj konstelaciji nisam se toliko bojao izazova samog posla, koliko je u biti bio izazov da li će to koliko će to utjecati na nas kao obitelj. Mm-hmm. I u biti se desilo tih nekoliko u biti razgovora kada se u biti tražio izvanredni povjerenik. To naravno nije bio posao koji je bio baš zaželjen. Ja ću samo napomenuti da ako se sjećate po socijalnim medijima je tada kružila šala ne javlja se na nepoznati broj jer možda se traži povjerenik. Mm-hmm. I naravno to nije bio u biti laka odluka, ali evo, imao sam taj 3. susret sa premijerom i naravno mislim da je onda nakon tjedna dugih razgovora u biti se iskristaliziralo da sam ja najbolji kandidat za to. Da, ako vam kažem da sam iz krugova bliskih gospodinu Plenkoviću doznao za podatak da ste ga 2 puta odbili, mogu samo dodati, razlog je bio taj, baš, dakle, niste željeli obitelji izlagati eventualno i pažnji javnosti. Ili... To je bio glavni razlog. Da. Dobro, danas nećemo razgovarati o vašoj obitelji, ali pitaću vas za početak onako malo tko ste vi. Mi u stvari puno ne znamo o vama. Dolazite iz Pule, koliko znam. Roditelji su vam proleteri, odnosno, da tako kažemo, ljudi koji nisu imali velika primanja, nisu završili velike škole, radnici, je li tako? I odrasli ste u Puli. Da. Ja sam odrastao u Puli, rođen u Puli. Moji roditelji su iz Pule, odnosno okolice Pule. Ja sam prva osoba u obitelji koja je završila sveučilište. Bio sam odličan učenik, preskakao razrede, završio elektrotehniku. Koje razrede ste preskakali? 3. srednje. Aha. 3. srednje. Znači 2. pa 4. Da, tako da. I onda sam završio elektrotehniku, odradio, tada sam radio 2 start-upa koja su bila uspješno prodana. Ja sam u biti u drugome bio partner, prodao svoje udjele, uzeo taj novac, investirao u to da si platim 2-godišnji MBA studij u Americi. Tamo sam dobio posao na McKinsey u kojem sam počeo raditi na poslovima restrukturiranja. I u biti to me odvelo, onda sam nakon završetka tih 5 godina u McKinseyu dobio ponudu da otiđem raditi za jedan private equity fond u Moskvu, za njemački private equity fond koji ima svoju investiciju u Moskvi. Tamo sam radio najprije godinu dana sa McKinseyom, onda 2 godine za taj fond.
I onda sa obitelji smo se odlučili da ćemo se vratiti u Zagreb i onda se to nekako poklopilo. Prije nego što krenete, ajmo se zadržati na tom ruskom dijelu priče. Kako je bilo raditi u Moskvi? To je bilo neko vrijeme baš kada je 2013-2014, ako se ne varam. Ja sam proveo 2011. Jedno vrijeme u Moskvi, nakon toga sa obitelji 2014. i 2015. To je bilo upravo vrijeme 2014. kad je Rusija napala, u biti zauzela Krim. I mislim da mi je to iskustvo mnogo čemu pomoglo u kasnijem poslu u Fortenovi, jer sam razumio dinamiku, socijalnu dinamiku ruskog društva. Ono što je bilo interesantno, dan kada se desila aneksija, Moskva je stala. Točno se vidjela atmosfera u društvu. I ono što sam primijetio iz razgovora sa mlađim sposobnim ljudima, vidjelo se da to je mene podsjećalo nekako na atmosferu 80-ih u Jugoslaviji. Po mnogo čemu. Dakle, zauzimanje Krima i na neki način, ako mogu zaključiti, loša poduzetnička klima koju ste pretpostavljali da će se pojaviti ili se pojavila, je bila razlog što ste se odlučili otići iz Moskve? Pa ne, ja sam odradio taj svoj projekt kojeg sam imao i u biti nisam vidio više unutar Rusije da je to prostor u kojem bi mogao sa obitelji ostati. Onda smo se odlučili vratiti u Zagreb. Mm-hmm. U Zagrebu radili ste neko vrijeme za sebe. Da. Da tako kažem i onda ste se angažirali na ovom poslu. Da, ja sam došao raditi u Tisak 35 dana nakon početka izvanredne uprave. Još sam malo, moram priznati, tada dvojio da li je to pametno ili nije pametno. I sjećam se svojih prvih tri tjedna u Tisku da bi dolazio doma, legao u krevet i razmišljao, ovo nema šanse da se izvuče. Kako ću ja to objasniti da nisam ja kriv da je to završilo, kako je završilo. I onda smo se ulovili u biti posla i nakon vrlo brzo, na kraju kraja, to je bio 15.5. 1.6. treba isplatiti plaće, a novca nigdje. Mm-hmm. I onda smo u biti radili na svemu da se u biti skupe novci za plaću, da se u biti omogući da roba dođe u kioske. Mi smo na kraju kraja tada poduzeli nekoliko radikalnih koraka u Tisku. Tisak je u biti otvorio svoje police za sve proizvođače duhana. Zatvorili smo nekoliko skladišta, smanjili ovoga broj zaposlenih u upravnoj zgradi, jer je u biti taj omjer bio neodrživ na nikakav način. I Tisak je u biti postao novčano pozitivan u roku 6 mjeseci. I tako se neko unutar, budući da je to bila firma za koju bi ja rekao da je sigurno bila u najtežem stanju od svih firmi Agrokora, u trenutku kad je gospodin Ramljak u drugom mjestu dao ostavku, neko sam se ja iskristalizirao kao kandidat koji bi. To smo nešto spomenuli na početku. Je li istina da vam se dosta ljudi, nakon što ste postali izvanredni povjerenik, da vam se javljalo SMS-om ili kako već i izražavalo sućut što ste došli na tu poziciju? Pa je, to je ono. Taj dan je u biti pljuštale su poruke i otprilike sve su bile drži se, sve u redu, ali otprilike bilo nekih 20 poruka koje su bile u stilu izražavanja sućuti. Što je bio najteži posao u ovih 6 godina, koliko ste u Agrokoru i Fortenovi za vas? Ovdje ste spomenuli sad Tisak, pa 15 dana nespavanja. Je li bilo nespavanja kad ste došli na čelo Agrokora? Pa ja sam tada manje više bio 24 sata u kompaniji. Ja bih rekao da je svaka od tih faza imala neke svoje izazove. Prvi veliki izazov je bilo tih prvih nekoliko mjeseci kad je trebalo vrlo brzo zatvoriti nagodbu koja je u biti zastala zbog vrlo suprotstavljenih interesa različitih grupa vjerovnika. Bio je tu i sukob sa Sberbankom koja je pokušavala blokirati izvanrednu upravu. Meni je uspjelo vrlo brzo, nekih 20 dana nakon što sam postao povjerenik,
potpisati ovoga dogovor sa Sberbankom da se vrati nazad u pregovore. Tome je doprinijelo i vrlo uspješan pravni spor kojeg je moj prethodnik gospodin Ramljak dobio na sudu u Londonu i naravno tada je i prostor u biti Sberbanci da na bilo koji drugi način sudjeluje u izvanrednoj upravi nije bilo više opcija, onda smo u biti s njima se dogovorili. Nakon toga ja bih rekao da je drugi veliki izazov je bilo nakon implementacije nagodbe. Znači, samom postizanjem nagodbe firma nije riješila sve svoje probleme. Ja to uvijek, kad me poziva neka da dajem ili predavanje ili da prezentiram što se dešavalo, uvijek kažem, Fortenova je počela svoj život sa tri velika problema. Jedan je još uvijek prevelika zaduženost, ne konsolidirani krediti. Znači, bile su dva velika kredita. Jedan je bio u Mercatoru u Sloveniji od 500 milijuna eura. Jedan je bio takozvani roll-up od milijarde i 200. I treći veliki problem je bilo razdrobljeno vlasništvo koje je bilo posljedica nagodbe. I 66% najvećih dioničara, u biti bilo je 200 dioničara koji su predstavili 66% glasova na skupštini, što znači da za velike odluke na skupštini za koje je potrebna dvotrećinska većina je vrlo teško provesti takvu skupštinu i prva takva skupština gdje smo morali probiti taj postotak je bila ljeto 2019. kad smo refinancirali roll-up i doveli HPS. Spominjemo teške poslove. Je li vam težak posao bio i oslobađanje, da tako kažem, ruske stigme sankcioniranih vlasnika, ovdje ste spomenuli Sberbanku, koju ste napravili relativno nedavno? Jeste se riješili te ruske stigme? Pa taj proces još uvijek nije gotov. Znači, mi smo na skupštini potvrdili prodaju, mi smo potpisali ovoga ugovor o prodaji i sada čekamo još regulatorna tijela da odobre tu transakciju. Ja računam da bi ta transakcija morala u narednih nekoliko mjeseci bit gotova i na taj način će nam to omogućiti put da imamo dostup do financijskog tržišta. E, da, jel bi da to niste uspjeli napraviti, jel bi to bio kraj Fortenove, kako kaže Pavle Vujnovac? Pa ovako, možda samo da ilustriram. Ja sam srijedu, četvrtak i petak, znači prije nekoliko dana, bio u Londonu. Imali smo nekoliko sastanaka sa odvjetnicima i financijskim institucijama. I od odvjetničkih timova, znači pokušali smo sastati se sa 7 različitih odvjetničkih timova da vidimo s kim možemo raditi sljedeće korake. Od toga dva odvjetnička tima su odbila sastanak s nama zbog ruske stigme. Znači, moramo razumjeti da je međunarodno poslovanje nama, dok ne riješimo taj proces do kraja, otežano. Mi smo na kraju krajeva 6 mjeseci prije uvođenja eura je nama njemački SAP, a naši sustavi su uglavnom na SAP-u, ovoga otkazao potporu našem IT-u, što znači da bi Fortenova ne bi mogla uvesti euro i taj proces je isto trajao jedno 2 mjeseca dok smo uvjerili. Na kraju krajeva došlo je toliko eskaliralo da sam ja imao sastanak sa glavnim izvršnim direktorom SAP-a globalno da mu objasnim u kakvom smo mi procesu oslobađanja od ruskog suvlasništva. Bi li se dogodilo ovo što sam vas pitao, što kaže Vujnovac, da bi to bio kraj poslovanja Fortenove kako znamo? Pa bi. Kako odgovarate na optužbe? Vi kažete sad to trebaju potvrditi regulatorne agencije uz pretpostavku da potvrde. Kako odgovarate na optužbe da ste dozvolili Vujnovcu da postane većinski vlasnik i time svojim bogatstvom na neki način izvor sistemskih rizika za ovu državu? Ja znam da vi ne vodite državu i nije vaša briga da razmišljate o tome što Pavle Vujnovac sve ima u Hrvatskoj, ali kako odgovarate na to da ste jednog bogatog čovjeka učinili još bogatijim poslom koji radi s vama? I da je to opasno za državu, to politički govore. Ja, ovako, to je, ja bih rekao da taj okvir malo populističan, pa bi možda samo podsjetio na kontekst. 22. godine, kad je došlo do napada Rusije na Ukrajinu,
Evropska unija, Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija uvele su sankcije velikim ruskim kompanijama, pa je tako VTB-u i Sberu, koji su bili naši 49%-tni suvlasnici, uvedene su sankcije njima. Mi smo imali nekoliko pokušaja ovoga micanja suvlasništva sankcioniranih osoba. U 22. godini je mađarski Indotek potpisao ugovor sa Sberbankom oko prodaje svojih udjela. I Indotek nije uspio skupiti ovoga sva regulatorna odobrenja od američkih vlasti Velike Britanije i Evropske unije. Nakon toga, na veliko angažiranje mene osobno, je Sberbanka pristala na to da mi kao Fortenova otkupimo sami svoj udio, ali mi naravno za to nismo imali novca. I ja sam imao ideju da će u biti taj otkup biti financiran sa strane hrvatskih mirovinskih fondova i na taj način bi u biti izlazak Sberbanke iz Fortenove bio, ja bih rekao, i imao bi širi konsens i dobro bi izgledao i za Sberbanku i za nas kao kompaniju i u biti kompaniji bi omogućio jedno raspršeno vlasništvo. I sam gospodin Pavo Vujnovac je na to gledao vrlo, vrlo pozitivno. Znamo da se to nije dogodilo. Ali ja bih samo stavio to u kontekst. Kako smo mi došli do toga da Pavo Vujnovac to mora kupiti? Upravo zbog toga što smo imali nekoliko neuspješnih pokušaja i meni je žao što, nažalost, hrvatski mirovinski fondovi nisu pokazali interes za to. Mislite li da nakon što regulatorne agencije odluče to što trebaju odlučiti, što mi svi vjerujemo da će odlučiti, da činjenica da će on postati većinski vlasnik Fortenova ne znači sistemski rizik za ovu državu? Da je to čovjek koji posjeduje previše toga, pa svojim utjecajem može ozbiljno utjecati na, ne znam, porast ili smanjenje GDP-a ili neka njegova odluka da može biti rizik za Hrvatsku kao takvu? Pa ja bih to gledao sa dva različita kuta. Jedan je, gospodin Pavo Vujnovac javno govori, a iz mojih razgovora s njime, njegova želja nije da on bude većinski vlasnik Fortenove, tako da mislim da je ovo samo jedan prelazni period, što se tiče Fortenove barem. Drugo, kada govorimo o sistemskom riziku, ja bih njega usporedio sa sistemskim rizikom kojeg je imao Agrokor prije 6-7 godina. Znači, Agrokor je u tom trenutku imao, u vrijeme kada je počela izvanredna uprava, imao je 7,8 milijardi eura duga. Mi kao kompanija danas imamo manje od milijardu neto duga. Znači, sistemski rizik kojeg je prouzrokovao Agrokor je značio to da je, ja to volim uvijek reći, uspoređujem Agrokor sa Lehman Brothersom u Americi, sa bankrotom Lehman Brothersa 2008. godine. Njihov ukupni dug cijele banke je bio 750 milijardi dolara, što predstavlja 5% GDP-a. Dug od 7,8 milijardi Agrokora, znači 15% bruto nacionalnog dohotka Hrvatske. I Lehman Brothers je u biti uzrokovao veliku svjetsku krizu. I ovdje smo imali tri puta veći problem koji je kroz sam proces izvanredne uprave razriješen na pozitivan način. Kolegica Maja Sever napravila je prilog s ekonomisticom Vedranom Pribičević i novinarom Milkom Čimićem, koje će problematizirati neke stvari koje su vezane uz Fortenovu i vas osobno. Pogledajmo ga pa ćete vi imati priliku odgovoriti. Prije 6 godina Fabrisa Peruška vlada je imenovala za izvanrednog povjerenika u Agrokoru, nakon što je prvi povjerenik Ante Ramljak morao otići zbog afere Borg. Nakon burne godine ulaska ruskih banaka u tvrtku, prijava pregovora, svjedočenja u Saboru i na kraju nagodbe s vjerovnicima, Agrokor postaje Fortenova, Peruško direktor. Ono što je zapravo sporno je činjenica ta da je zapravo Fabris Peruško sve negdje do 2022. godine, kada više nije povjerenik u Agrokoru, kroz cijelo to vrijeme dobivao i naknadu od vlade,
za Agrokor u iznosu 70.000 kuna mjesečno i dobivao je plaću u Fortenovi koja je iznosila 40.000 eura bruto mjesečno. Tako je Peruško u Fortenovi bio zaposlen puno radno vrijeme, a istodobno kao vladin povjerenik primao naknadu od Agrokora. Ono što je sporno je činjenica da Peruško nije mogao na jednaki način zastupati interese vlasnika Fortenove i onih koji su ostali u Agrokoru. Ipak za angažman je i dodatno nagrađen. Peruško znači potpisuje ugovor sa Fortenovom 1. travnja, a već u svibnju dobiva bonus, odnosno nagradu od 720.000 eura bruto, u kojom ga uprava nagrađuje za dobar prethodni rad. Počinje rat u Ukrajini, ruski vlasnici padaju pod sankcije i Fortenova ulazi u velike probleme. Prijedlog da udjel Sberbanke kupe hrvatski mirovinski fondovi propada. Ideja je ta da Fortenova treba opstati, međutim ne pod svaku cijenu i definitivno ne zahvaljujući novcu poreznih obveznika. Glavnu ulogu počinje voditi najveći vlasnik, Pavao Vujnovac, biznismen koji je narastao kao lokalni partner ruskog Gazproma. Najavu preuzimanja Fortenove izazvalo je veliku buru u javnosti. Pozivani su USKOK, DORH, spominjalo se pogodovanje, kriminal. Cijela šema komplicirana je. Ilko Čimić objašnjava kako su se kupovali dugovi, zemljišta, važni konzumovi centri i prodavali tvrtkama na Malti. Cijela ta transakcija u kojoj je zapravo išla preko Vujnovčeve tvrtke PPD, pa preko Vujnovčeve tvrtke u Hrvatskoj, pa preko Vujnovčeve tvrtke u Malti, je zapravo se ne bi mogla ostvariti da nije bilo uprave Fortenove koja je to sve odobrila. Čini se da problem nije ni odobriti prodaju poljoprivrednog biznisa, Belja, PIK Vinkovaca, Vupika, koji u zakupu imaju desetke tisuća hektara plodnog državnog zemljišta. Mi ne znamo zapravo što se događa unutra, zapravo je bilo jako lijepo da nam netko to ispriča. Međutim, možemo vidjeti da recimo agrobiznis posluje relativno dobro i to je možda jedan od razloga zašto se razmišlja o prodaji tog dijela, zato jer se očito pretpostavlja da on vrijedi nešto i da bi bilo zainteresiranih investitora koji bi to kupili. Pavao Vujnovac postaje većinski vlasnik Fortenove, Fabris Peruško ostaje direktor, ali stručna javnost upozorava na netransparentnost. Problem nastaje u tom komunikacijskom šumu. Dakle, ako vam primjerice kasne izvještaj pola godine, nama i recimo ljudima možda koji se bave revizijom i slično, to ostavlja jako puno mašti i onda naravno počnete razmišljati da li su nekakvi problemi, što se radi sa knjigama. S obzirom na sve što se događalo u vezi s Agrokorom, investitori, mirovinski fondovi, ali i javnost imaju pravo na neke odgovore. Danas je to privatna tvrtka, ali s Fabrisom Peruškom kao posljednjim podsjetnikom na vezu s vladom i premijerom Plenkovićem. Evo, pogledali smo prilog. Kažu da vi najviše ne volite pitanja o plaći i o nagradama. Ja ću vas pitati da prokomentirate to, jeste li u isto vrijeme primali naknadu od Agrokora kao izvanredni povjerenik i plaću od Fortenove? Da, jesam. Pa ja bi, ako mogu, dati ovoga kontekst. Ja dolazim ovoga 28.2.2019. godine za izvanrednog povjerenika. Taj isti dan ovoga dajem otkaz u Tisku i postajem ovoga stečajni upravitelj i za to primam naknadu. Nisam zaposlen nigdje. Znači, ja imam samo naknadu. To je sve na snazi do 1.4.2019. godine, kada se osniva Fortenova i u tom trenutku se ja postajem ovoga glavni izvršni direktor Fortenove i istovremeno radim na zatvaranju Fortenove. Na zatvaranju ovoga izvanredne uprave. Pa da samo pojasnim nekoliko netočnih činjenica koje su bile u prilogu izrečene.
ja kao izvanredni povjerenik odgovaram dužnicima, odnosno sudu i dužnicima Agrokora. Postupkom izvanredne uprave ti dužnici postaju vlasnici Fortenove. Znači, oni kojima ja odgovaram su isti. Oni su izgubili novce ovdje, svoj gubitak novca su nadoknadili djelomično, ponavljam djelomično. Dobro, kažu da ima i onih nezadovoljnih koji nisu uspjeli u tom procesu nagodbe. Znači, svi su u nagodbi dobili ovoga dio novca koliko je njihova tražbina vrijedila. Neki su izgubili više jer su njihove tražbine bile neosigurane. Oni čije su bile više osigurane su dobile više. Ja bih recimo, ali pustimo to strane, možemo se na to vratiti. Ono što se zaboravlja je da u trenutku kad je Fortenova počela sa svojim radom, ona još uvijek nije imala u vlasništvu Mercator u Sloveniji, Diamant u Srbiji i još nekoliko kompanija koje nismo uspjeli u tom trenutku u potpunosti prenijeti na vlasništvo Fortenove. Taj proces zatvaranja i prenošenja je trajao, nažalost, predugo, ali smo u tom procesu nailazili na jako puno ovoga prepreka i na kraju smo to uspjeli zatvoriti, mislim da je bila 22. godina. Gospodin koji je govorio, ne mogu se sjetiti, Čimić, ja bih samo podsjetio na dva velika primjera u inozemstvu. Jedan je Parmalat, gdje je Enrico Bondi došao raditi kao izvanredni povjerenik, bio izvanredni povjerenik. Parmalat je izašao iz izvanredne uprave, on je postao glavni izvršni direktor i paralelno obavljao oba posla. Isto se desilo i u Lehman Brothersu, gdje je Brian Marshall došao najprije za restructuring menadžer i nakon toga postao CEO Lehman Brothersa. Znači, taj put koji se desio sada nije ništa neuobičajeno, on je sasvim uobičajan u... Je li točno... Oprostite, samo još jedna stvar. Ja, recite. Ja nikada u svom životu nisam dobio ništa iz državnog proračuna, pa tako ni naknadu za izvanrednog povjerenika. Cjelokupni trošak vođenja izvanredne uprave su platili vjerovnici Agrokora. Je li točan onaj podatak u nagradi koju ste dobili kad ste postali zaposlenik Fortenove? Ne. Ja sam dobio svoj ugovor i ugovor je jasno definirao ovoga moju osnovnu plaću i moje nagrade koje dobivam kod postizanja određenih, kako se to kaže, određenih ciljeva. Je li to i približno 720 tisuća eura bruto kako je određeno? Ne mogu se sjetiti, ali je recimo da je u nekom tom rangu. E sad, dakle to je nagrada za postignute ciljeve neki koje se postavljaju? Da, tako. I koje vi... Definirane su u aneksu i svake godine se redefiniraju i u dogovor sa upravnim odborom. Je li vama neobično, ajde to vas ovako pitam, ne morate ni biti zaposlenik, pokušajte zamisliti da niste zaposlenik Fortenove, da vam tu nagradu, tu visinu te nagrade određuje ministrica gospodarstva. Koja nagrada? Ovo o kojoj govorimo. Pa nije ministrica gospodarstva nikad sudjelovala u tome. Ne. Pa, nije, li znači, nije li prema zakonu ovaj ministar gospodarstva taj koji određuje ove nagrade? Ajmo, opet miješamo kruške i pomidore. Izvanredni povjerenik ima zakonom definiranu naknadu koju dobiva. Dobro. Ja sam dobio tu naknadu, ona je na kraju bila manja nego što piše u zakonu, ali sve okej. Nakon toga postajem glavni izvršni direktor. U svojoj firmi u kojoj se zapošljavam imam svoje uvjete i sa upravnim odborom te firme dogovaram svoju plaću. I to je sve jasno. I nagradu. Znači tu ministar gospodarstva nema nikakvog. Apsolutno ništa. E, da se još samo nadam, jeste vi privatna firma, to je sve u redu. Dakle, određuje vam upravni odbor kakvu ćete nagradu dobiti, koliko ćete, vi ste rekli da je tu negdje približno 720 tisuća eura bruto. Ne odjednom, je li tako? Ne. Nego kad ispunite cilje. E sad, javio nam se čovjek iz Šibenika koji radi u Konzumu i koji je ogorčen. Ja znam da vi možete reći da je to sad malo populizam, međutim, moram vas pitati. On je priložio svoju plaću od 664 eura iz 10. mjeseca prošle godine iz Konzuma. I kaže ovako, veli, ja sam izračunao da bih trebao raditi 83 godine pa da zaradim nagradu koju je gospodin Peruško
dobio u Forte Novi za svoj rad. I sad on konstatira, veli, pa dajte pitajte čovjeka kakav je to svijet. I on vas je, on je inzistirao, ako mi da ovo što mi je dao, da vas pitam, je li vas sram? Pa sad vi odgovorite. Dakle, da on mora raditi 83 godine da bi zaradio ono što ste vi dobili kao nagradu. Ajmo korak nazad, pa ćemo se vratiti na ovaj konkretni primjer. Ja dolazim za izvanrednog povjerenika u firmu i uzet ćemo primjer Konzuma, koji u trenutku kad ja dolazim za izvanrednog povjerenika, Konzum 85% zaposlenika ima minimalnu plaću. Po onome, mi nakon 6 godina danas, neto primanje zaposlenika u Konzumu je 1000 eura mjesečno. Za ovaj konkretan primjer možemo ga pogledati, ali ja sam upravo prije... Ovo je plaća iz 10. mjeseca. Ja sam prije ove emisije odradio, upravo jer sam očekivao da će biti, pravilno očekivao, da će biti pitanja oko plaće, sa Konzumovom ljudskim resursima odradio pregled plaća po različitim razredima i naša naša bruto plaća niti jednog zaposlenika ne bi trebala biti manja nego što je ovoga minimalna plaća. Tako da nisam rekao podatak, ovo je plaća iz 10. mjeseca prošle godine. Ja sam čovjeka pitao koliko mu je sada plaća, rekao da 15.2. stiže plaća, pa da još ne znam koliko će biti za prvi mjesec. Ali ono što vas samo, dakle, možda vi mene niste razumjeli. Vama niko, to možda neko osporava pravno, ja to ne znam, ali vas pitam, ma čak ne ni moralno, nego kakav je to svijet da ja, evo, niste to vi, da sam ja menadžer, a nažalost nisam po mene, i da zaradim 700.000 eura, a ovaj što radi za mene mora raditi 83 godine da bi zaradio nagradu koju sam ja dobio za... Znam, vi ćete reći, ja sam njemu osigurao posao, on bi bio na burzi da nema mene i članova uprave. A kakav je to svijet? Gdje neko mora raditi 2 radna vijeka da bi zaradio koliko ja zaradim za 2-3 godine? Gledajte, ja primanja prve osobe ovako velikog sustava u mom primjeru nisu, ništa ne odskaču od istih primjera velikih sustava. Da je ovo posao koji se radi 24 sata dnevno, on zahtijeva određena znanja koja su specifična i kojih nema puno ljudi. Ja sam kroz svoje školovanje, kroz svoju karijeru prošao treninge koji su me osposobili da radim to što radim danas. I ja sam dijete iz radničke obitelji. E, kad to kažete, kako biste mami i tati objasnili, recimo, da neko koji je, tata je radio u Uljaniku, i recimo da menadžer Uljanika zaradi silne novce koje on ne može u svojoj karijeri zaraditi. Šta biste mu rekli kao sin? Ali taj Uljanik je otišao u stečaj, a ja sam došao u firmu koja je bila u izvanrednoj upravi, ona danas radi dobro. Znači, iza mene ipak postoje neki rezultati. Ajmo se vratiti nazad. Znači, Ja vas ne okrivljujem. Mogli ste mi reći, Stankoviću, to ti je truli kapitalizam ili dobar kapitalizam. Ali nije truli... Gledajte, je li sramota zaraditi novac? Ja plaćam poreze, ja sam totalno u tom smislu čist ko suza. Ono što ja svojim radom se zalažem, ja sam došao u Tisak, nisam bio nikakav izvanredni povjerenik. Radio sam za manju plaću nego što radim danas. Ja sam u roku 6 mjeseci sve ljude koji su bili na neodređenim ugovorima prebacio na određena. Znači, u cijelom svom nastojanju onoga što mi radimo prema našim zaposlenicima, sam ja bitno fokusirao se na to da se radnička prava poprave. Prije 3 godine je naš trošak rada u Fortenovi, u cijelom sustavu, bio 685 milijuna eura. Ove godine će biti 924. Mi smo za 35% povećali primanja ljudi koji rade u Fortenovi u zadnje 4 godine. Dobro, tako da, ja sam htio ući u neku filozofsku raspravu. Ali mi možemo uvijek izvući od 45.000 zaposlenih, uvijek možemo izvući jednoga i onda prikazati da je situacija loša, a možemo pogledati
i cijeli sustav kako mi radimo i ja ću vam pokazati da to nije istina. Tako da... Ma ne, od 45.000 ljudi ja ne mogu svako pogledati, ali mogu osigurati da sustav funkcionira tako da je našim zaposlenicima bolje. I ja mislim da je njima bolje. Ajmo gledati percepcijski. To će vam reći ljudi da je isto ogroman nesrazmjer između šefova banaka i onih koji rade u bankama. Ajmo pogledati percepciju. Ja sam došao prije 6 godina u Agrokor, danas smo u Fortenovi. Simbol diskusije prije 7 godina za loše plaćenu osobu je bila blagajnica Konzuma. Danas to više nije. Evo je čovjek koji se javlja, kaže da je. Ali dobro. Ajmo na ono što vas je, u stvari zvao sam vas kad vas je Nikola Grmoja optužio. Poželio vam je i 100 godina zatvora. Pa čak sam tu u emisiji, moram priznati da sam odreagirao da je neprimjereno da bilo ko prijeti s ovog mjesta ili iz bilo kog mjesta, pogotovo iz politike, nekome sa 100 godina zatvora. Međutim, vi ste tada rekli da ne želite nastupiti u emisiji. Danas ste došli i hvala vam lijepa. Snimili smo pitanje Nikole Grmoje. On vas dakle pita isto ono što vas je i tada pitao, a vi sad ćete nakon toga imati priliku odgovoriti. Koji je iznos duga na ime potraživanja za zakup plaćen tvrtkama Stela nekretnine i Ciglana nekretnine i to nakon što ih je preuzeo Zdravko Mamić povezan sa Pavom Vujnovcem i kako to da je ta potraživanja proglasio fiktivnim, nelegalnim, kada su to isto tražile te tvrtke prije preuzimanja od strane gospodina Mamića. Dakle, tek nakon što Zdravko Mamić, odnosno grupacija oko Pave Vujnovca, preuzima te tvrtke, vi sklapate nagodbu i plaćate taj zakup. Zanima me koliko ste zakupa platili i kako to da ste taj isti zahtjev odbili dok su to te tvrtke tražile, dok nisu bile u vlasništvu Zdravke Mamića i ove grupacije oko Pave Vujnovca. Evo, dakle, dolazimo do tog pitanja. Kaže Grmoja, vi ste oštetili Fortenova grupu sa 66 milijuna eura. Da. I postavljam vam pitanje. Pa ovako, ja bih volio staviti to u kontekst. Gospodin Grmoja je odradio onu tiskovnu konferenciju u kojoj ste i sami dali svoje mišljenje. Mene osobno ta konferencija jako pogodila. Na kraju krajeva moju obitelj. Mojom je ocu dan nakon toga pozilo. Ja nisam na vaš zahtjev da dođem kao gost emisije. Ja sam namjerno želio da prođe nekoliko tjedana jer bi ta emisija se pretvorila u moje opravdavanje da to nije istina. I sad je prošlo nekoliko tjedana i vidi se da je to dosta prozirna priča. Ja bi se volio vratiti u genezu samog problema. Konzum je 2019. godine imao 46 lokacija koje su bile posljedica takozvanih sell and lease backova koje je proveo gospodin Todorić kao bivši predsjednik uprave Agrokora. A to znači sljedeće, sada to svi razumiju. Agrokor je tada imao u vlasništvu određene trgovine koje je prodao po bitno većoj cijeni nego što je njihova vrijednost. Za uzvrat je davao netržišne uvjete plaćanja najma za te trgovine, koje Konzum jednostavno nije mogao izdržati. Nakon toga počinje izvanredna uprava. Za izvanrednog povjerenika dolazi gospodin Ante Ramljak, koji je prestao plaćati najmove za sve te lokacije, zajedno sa odlukom pravnog tima. Da napomenem, gospodin Ante Ramljak je bio predložen za izvanrednog povjerenika od ovog istog gospodina Grmoje i gospodina Petrova. To je bio kandidat Mosta. Gospodin Ante Ramljak je učinio dobro što je prestao plaćati te najmove, jer su to je bilo prikriveno financiranje. Na osnovu tog neplaćanja najmova, kada ja dolazim za izvanrednog povjerenika, on je pokrenuo sve te sporove i svi ti sporovi su nama kasnije omogućili da smo sa svim vlasnicima tih nekretnina
postigli nagodbu. Tu je bilo stranih fondova, sad neću nabrajati imena, ali uglavnom su to bili strani fondovi koji su otkupljivali te nekretnine. Jedini primjer su bili ova dva primjera, to je ona trgovina na Trešnjevci i trgovina na Ciglanama, gdje u biti uprava te dvije kompanije nije željela s nama postići dogovor o smanjivanju najma, jer je taj najam bio netržištan. Na kraju nisu zbog toga mogli plaćati svoje dugove ovoga Zagrebačkoj banci i Zagrebačka banka imala kredit kojeg je otišla prodati. Gospodin Grmoja održao konferenciju u Hrvatskom saboru gdje je govorio neistine. Gdje Grmoja griješi kad vas optužuje? On prvo griješi, znači on je u tom svom iskazu govorio da ja nisam prihvatio neku ponudu. Mi nismo ništa prodavali. Znači, niti Konzum, niti Agrokor, niti Fortenova nisu nikada bili vlasnici tih nekretnina. Vlasnici tih nekretnina su bile neke kompanije koje su imale mađarske vlasnike, a te kompanije su bile dužne Zagrebačkoj banci. A zašto niste iskoristili tu call opciju? Zato jer je vrijednost tog kredita, zaduženost tih kompanija je bila veća nego što je bila vrijednost tih nekretnina. Znate ko nam se javio? Jedan od suvlasnika, da, vi ga znate, Miki Borojević, koji kaže, baš govoreći o toj call opciji, da je ona omogućavala otkup nekretnina od mađarskih tvrtki za 1 euro uz obvezu plaćanja kredita. Postojao je aranžman sa Zagrebačkom bankom i Češkim fondom, a na Konzum Plus bila su rezervirana sredstva za plaćanje najmova, tako on kaže. Po prodaji nekretnina, novi kupci su od Konzuma Plus naplatili oko 20 milijuna eura duga za najam, tako da su nekretnine stekli gotovo besplatno. I sad pitanje za vas, zašto je to propustio napraviti gospodin Peruško i tako i meni prouzročio štetu? Ajmo ovako, da razjasnimo korporativno upravljanje. Uh-huh. Ja u toj kompaniji ne mogu ništa sam donijeti odluku. Znači, ta odluka da se ovoga uđe u novi aranžman sa tom kompanijom je donesena na sljedeći način. Uprava Konzuma je postigla ovoga dogovor i glasala za to. Ona je to došla na Fortenovu. Uprava, znači izvršni direktori Fortenove, su glasali za to. Onda je ta odluka otišla, zato jer je velika, otišla na upravni odbor Fortenove, gdje su svi jednoglasno glasali, a da napomenem, taj gospodin Miodrag Borojević je u tom istom trenutku bio član tog istog upravnog odbora i isto tako je glasao za to što danas vama postavlja pitanje. Znači, čovjek ima onako vrlo kratko pamćenje. Mislite li zbilja da Grmoja radi za Ruse? To je sugeriralo priopćenje vaše Fortenova grupe nakon što je on održao tu presicu. Pa evo, ja ću vam samo reći što se nama desilo, pa vi onda sami zaključite. U 9. mjesecu gospodin Pavasović, koji zastupa sankcionirane osobe, kaže da će podnijeti kaznenu prijavu protiv mene zbog toga. U 12. mjesecu mi dolazimo na sud u Amsterdamu gdje nas sankcionirana osoba tuži. Na sudu se iznose iste te teze od sankcioniranih osoba. Prolazi Božić, gospodin Grmoja se vraća sa božićnih praznika i održava konferenciju u kojoj ponavlja iste teze koje iznose sankcionirane osobe. Ako gospodin Grmoja ima saznanja da sam ja bilo što loše učinio, on lijepo dođe, ispuni kaznenu prijavu, otiđe na DORH, USKOK, to da. Ali ne, on radi teatar, on skuplja potpise saborskih zastupnika. Pa šta ćete biti potpis saborskih zastupnika? Ako sam ja bilo što loše učinio... Jeste vi dobili obavijest o njegovoj kaznenoj prijavi, eventualno? To je najavljivo. Nije. Niste. Dobro. Ajmo još na jednu važnu temu, a ostalo nam je vremena, a to je prodaja poljoprivrednog biznisa koje slijedi, odnosno najavljeno je iz Fortenove u ovoj godini. Je li vama, kao čovjek koji je glavni izvršni direktor i je li upravnom odboru Fortenove, važno da to bude onaj tko da najbolju ponudu ili vam je u svemu tome važno da taj vlasnik bude iz Hrvatske?
Vi znate zašto vas to pitam, zato jer se kao mogući kupci spominju i neki biznismeni iz Mađarske, bliski Viktoru Orbanu, pa se čak spominje i gospodin Mišković iz Srbije. Je li važno kad će se ići u tu prodaju da se vodi računa o tome da se radi o strateškom biznisu i za Republiku Hrvatsku, pa da se možda u cijelom tom poslu preferira netko ko bi bio iz ove države? Pa mi smo... Ja bih samo malo razjasnio trenutni status. Znači, mi smo počeli sa ispitivanjem tržišta da vidimo da li interes postoji i kolika je potencijalna cijena koju možemo dobiti za naš poljoprivredni dio. Razmišljajući sa strane Fortenove, imamo nekoliko bitnih elemenata. Jedan je, tko god bude kupio Belje, Vupik i Pik Vinkovci, će ostati strateški partner Fortenovi, jer će nam biti najveći dobavljač svinjskog mesa za Pik Vrbovec. Znači, taj kupac mora biti strateški prihvatljiv, on mora dati dobru cijenu i u kombinaciji toga ćemo se odlučiti kome ćemo prodati. Naravno, da ćemo voditi računa da taj novi kupac održava zaposlenost, da je netko koji je sposoban provoditi investicije. I volio bih samo osvrnuti se u povijest pa vidjeti kako smo mi prodali ovoga diviziju smrznute hrane. Tada smo odradili na isti način ovoga ispitivanje tržišta. Dobili smo 6 ponuda. Sa 3 ponude smo krenuli dubinsku analizu i na kraju smo ovoga zatvorili posao ne sa firmom koja je dala najveću cijenu, nego sa firmom koja je nama nudila sigurnost da će ostati dugoročni strateški partner Fortenove. Je li vam pritom važno je li iz Hrvatske ili nije? Pa ja bih volio najprije vidjeti ovoga te ponude pa onda voditi tu raspravu. Dobro, opet se referiram na gospodina Vujnovca, ali ne nešto što bi bilo, a koliko ja shvaćam stvari, za vas problematično da odgovorite, nego on kaže da u poslovanje u ovoj godini Fortenove je pod upitnikom. Zašto? Prvo, zato jer, kako kaže čovjek, trošak kamata na godišnjoj razini veći za 110 milijuna eura. Zatim da cijene u maloprodaji su, da tako kažem, u ovom trenutku zacementirane. Trošak rada zbog nužnog povećanja plaća radnicima iz grupe će odnijeti, Fortenova grupi će odnijeti dodatnih 100 milijuna eura. Je li to neka blistava budućnost za Fortenovu u ovoj godini? Pa ja bi... A pritom vam veliki dug u studenom dolazi na naplatu. Da, znači... Ajmo sad to postaviti u perspektivu jedne prijašnje rečenice koja je bila rečena, a to je da će Pavo Vujnovac postati još bogatiji nakon kupovine Fortenove. Znači, on mora prvo platiti to i ulazi u nešto što ima jako puno rizika. Ali ja vjerujem da ćemo mi te rizike ovoga na uspješan način upravljati s njima. Rizici su sljedeći. Nama zatvaranje ove transakcije mora se desiti čim ranije kako bi nama ostalo dovoljno vremena da do novembra, odnosno do studenog ove godine, uspijemo refinancirati postojeći dug. Mi ga u prošloj godini nismo uspjeli refinancirati jer nijedna financijska institucija nije željela s nama raditi zbog ruskog vlasništva. I nama dolazi na naplatu 1,2 milijarde eura. Firma ima izazov da to mora refinancirati. Ja vjerujem da ćemo mi to refinanciranje uspjeti dogovoriti do tada. I ako gledamo ovoga našu zaduženost, ona je na relativno na granama kojima se može upravljati. Pa možda samo da još jednom ponovim. Mi smo ušli u izvanrednu upravu 17. sa dugom koji je bio 33 puta veći nego što je bila operativna dobit, što znači da to svako razumije. Što znači da bi firma, da bi tadašnji Agrokor morao raditi 33 godine, da vrati sve dugove, da ne plati nikakvu kamatu i da investira ništa u biznis. Mi smo napravili nagodbu sa 7,2, znači 7 godina rada bez plaćanja kamata i bez.
mi smo danas došli do nešto niže od 4. Znači, mi smo danas zdraviji nego što smo bili ikad prije. Ali vam svejedno visi Damoklov mač nad glavom od 1.200.000 Naravno, ali eura koja ako ne uspijete refinancirati, niste baš u dobroj poziciji. Ja mislim da ćemo, kao i mnoge izazove koje smo imali do sada, uspjeti ovaj riješiti. Koliko je opasnost za Fortenovu arbitraža koju je pokrenuo gospodin Todorić u Washingtonu? Koliko to može naštetiti Fortenovi? Pa dajmo, evo, prije no što otiđemo ovoga na arbitražu, ja bih volio pojasniti svima postupke koji se vode oko Agrokora, Fortenove. Nemojte biti dugi, nemamo puno vremena, ali... Ali imamo tri grupe. Jedno je izvanredna uprava koja je završila i ona je gotova. I kao posljedica nje je nastala Fortenova. Druga su kazni postupci protiv Ivice Todorića i uprave Agrokora. To je druga grupa. I treća grupa koja je opet neovisna je arbitraža u Washingtonu. Ja mislim da mi tu arbitražu jako puno mistificiramo. Radi se o vrlo jednostavnom procesu. Vlasnik Agrokora u Hrvatskoj je 2017. godine bila nizozemska firma, odnosno dvije nizozemske firme, čiji je vlasnik firma u Hrvatskoj koja se zove Agrokor Projekti, koja ima svog stečajnog upravitelja. Ivica, ako ja dobro razumijem, Ivica Todorić nastupa u tome kao direktor nizozemske firme i on traži da kao direktor nizozemske firme bude isplaćen za neku odštetu. Ajmo sad razmisliti kakva je ta odšteta. On potpisuje zahtjev za otvaranje, zajedno sa cijelom upravom Agrokora, zahtjev za otvaranje izvanredne uprave. Jer mu je 15, ako se ne varam, 15 kompanija blokirano, a stečaj nad Konzumom pokrenut. Nagodba je napravljena na način da su svi kreditori u prosjeku, kreditori Agrokora, otprilike otpisali pola svojih potraživanja. I on kao vlasnik i on i drugi neki koji su bili vlasnici povezanih kompanija su ostali bez vlasništva. Zašto? Zato jer je to postupak i tako je pravni je dogovor da se najprije naplaćuju kreditori, a nakon toga, ako nešto ostane, naplaćuje se vlasnik. Ako ja dignem kredit za stan, ne plaćam kredit za stan, banka će uzeti stan, naplatiti svoj kredit i ako nešto ostane, dobit ću ja. Ali ako ne ostane ništa, naravno da kao vlasnik stana ne mogu dobiti ništa. Dobro, onda mislite li da je to nekakav sistemski rizik za današnju Fortenovu? Ja prvo ne vidim što je di... je taj novac za koji je on oštećen, to je broj 1. Broj 2, ako i on dobije novac, taj novac će doći u nizozemsku firmu, onda će ona vratiti u Agrokor projekte, a u Agrokor projektima glavni dužnik, odnosno glavni vjerovnik te firme, je Fortenova. Hipotetičko pitanje jednog gledatelja kaže da ste Ivica Todorić 2015. ili 2016. odnosno 2017. biste li išli u predstečajnu nagodbu ili biste otišli kod Andreja Plenkovića kao što je otišao Ivica Todorić? Sve bi ponovili ovako kako je bilo napravljeno. Izvanredna uprava je rješila... Ne, da ste vi Ivica Todorić. Pa ponovio bi isto. Otišao bi i rekao bi, imamo firmu, ona je u problemima, dolaze na naplatu dugovi, nemam likvidnosti, nula kuna na računima, svi računi su blokirani. Trebamo riješiti na drugčiji način jer će u biti ulaženje u individualne stečajeve. U Hrvatskoj nema dovoljno stečajnih upravitelja, a i nedavno su nam novine bile pune stečaja NAME koji traje već preko 20 godina. Izvanredna uprava je završila u roku 2 godine. Kaže Ivan Jurišić, poštovani, krajem prošle godine ste u jednom javnom istupu kazali kako imate u planu kupnju jednog trgovačkog lanca u Hrvatskoj. Sad, pitanje, koji je to lanac? Pa ovako, mi smo u prošloj godini uspješno završili akviziciju France u Crnoj Gori sa 60 trgovina i 900 zaposlenika. Isto tako potpisali smo ugovor o preuzimanju Tuša u Sloveniji koji ima stotinjak svojih trgovina i oko 165 trgovina u franšizi i pola milijarde eura prihoda. I proaktivno gledamo druge prilike. Ne mogu ništa konkretno reći koji je,
koji je lanac u igri. Ono što sam vas zaboravio pitati, ako uspijete prodati poljoprivredni biznis, zašto ćete upotrijebiti te novce? Za vraćanje kredita. Smanjivanje zaduženosti, jer nam u biti smanjivanje zaduženosti nam omogućava da postajemo ovoga firma koja iskazuje dobit na kraju godine, koja je otpornija na bilo kakve poremećaje na tržištu i stvaramo ono da nakon 6 godina ja mogu mirno spavati. Koliko vam koriste javni nastupi? Nešto smo razgovarali prije emisije pa ste rekli da niste najčešće zadovoljni sobom. Kako to izgleda kad se ponovno pogledate? Ima čelnika privatnih poduzeća, dobro, Fortenova je specifično, poduzeće koji nikad ne nastupaju, ali vi se odlučujete tu i tamo. Jel to što se odlučite, vidite kod sebe neki napredak u tim javnim nastupima ili... Pa, ja bi se možda to podijelio u nekoliko faza. Prva faza je naravno bila izvanredna uprava kad je zbog same prirode posla to bilo potrebno. Mm-hmm. Naravno da smo najveća kompanija u regiji, imamo najveći broj zaposlenika. Došli smo iz jedne, ja to uvijek volim reći, mi smo prije 6 godina punili stranice Crne kronike, prošle godine smo bili 6. najpoželjniji poslodavac u Republici Hrvatskoj. Tako da ta promjena percepcije o nama je bitan. I moji javni nastupi su bitan dio komunikacije što radimo, što se kod nas dešava. Ja mislim da u tome smo relativno uspješni. Kad govorimo o... Nas dvoje smo imali taj razgovor ranije. Ono što sam rekao da po mojoj prirodi, naravno oni kratki intervjui mi idu lošije, razgovori mi idu... Rekli ste za sebe da vam se čini da ste onako uštogljeni, da niste baš zadovoljni. Ljudi koji me znaju privatno znaju da sam drukčiji nego što sam pred kamerama. I posljednje pitanje za ovaj dio emisije, pa nastavljamo u nedjeljom u 3. Koliko ćete se još zadržati u Fortenovi, jel otprilike znate? Imate neku izlaznu strategiju? Pa evo, ja sam prošle godine, znači nakon prve 4 godine sam dobio 4-godišnji mandat, sad sam dobio 6-godišnji, vidit ćemo. Mm-hmm. Ne opterećujem se time. Volio bi ovoj godini naravno završiti ove stvari koje su vezane uz daljnju stabilizaciju. Ja mislim da će onda 25. biti godina u kojoj ćemo imati jedni novi narativ naše priče, a ovo je godina koja će biti još nešto izazova, ali sam dosta konforan da ćemo ih uspješno riješiti. Hvala vam za sada na gostovanju u Nedjeljom u 2. Poštovani gledatelji, ako neko želi dalje, Nedjeljom u 3 je tu. Vidimo se za minutu, ako ne, vidimo se za tjedan dana. Hvala još jednom, doviđenja. Evo nas u Nedjeljom u 3. Imam jednog
prijatelja, ma poznanika više iz poslovnog svijeta, a nastavljam se na razgovor koji smo vodili u nedjelju. Zašto Peruško uopće ima potrebu dolaziti u nedjeljom u dva? Ja rekao, pa čovjek valjda želi nešto objasniti što nije mogao drugdje, veli on. Ma da, veli, ja nikad ne bih tako javno nastupao. A nije me to pitala Vedrana Pribičević. Ali ostali smo joj dužni odgovor na pitanje koje je postavila u prilogu. Financijska izvješća, gdje su, šta su, veli ona, ako ih nema, dajte nam mašti na volju. Da. U biti, ta financijska izvješća su posljedica naših problema sa ruskim suvlasništvom. Mi smo do 10. mjeseca prošle godine još uvijek imali pregovore sa VTB bankom oko njihovog izlaska iz kredita Fortenovi i u biti taj dogovor, sudski dogovor, u biti nije bio dogovor, nego je sudska odluka na sudu u Londonu, bila da ih isplaćujemo u 10. mjesecu i to je bio razlog zašto smo čekali da u biti izdamo financijska izvješća u tom trenutku. A razlog je bio administrativni. Nismo želili imati nikakve zabilježbe u financijskim izvješćima. One su sada čiste. Mm-hmm. To je vrlo... vrlo jednostavan odgovor. Dobro. Ovako, sad je nešto potpuno drugčije, kao što kažu mislim da u Alan Fordu, kaže Marley. Pitajte ga odakle Konzum uvodi, a to je sad je vrijeme krafne, jel, odakle Konzum uvodi krafne koje reklamiraju kao svježe? Je li još uvijek iz Belgije? Ne, imamo lokalne dobavljače. Problem je da u vrijeme pusta nema dovoljno kapaciteta na lokalnom tržištu i onda ih uvodimo, ali sam ponukan time provjerio, ne uvozimo ih iz Belgije. Iz Belgije ništa? Ne. Dobro. Kaže, evo, Gordan Lopac, što će biti kad to ste i odgovorili, ali evo, pročitat ću pitanje, što će biti kad Todorić dobije sud i tko će onda platiti milijarde? Pa objasnio sam u biti na koji način proces ide. U tom procesu treba dokazati da je šteta nastala. Ja, uzimajući obzir da smo proveli ovoga nagodbu koja je priznata u Republici Hrvatskoj, tu istu nagodbu prošli smo s tom istom nagodbom na sudu u New Yorku po takozvanom poglavlju 15 za firme koje su izvan US-a, kako bi u biti zaštitili kompaniju od potencijalnih tužbi američkih investitora. Tamo smo dobili zeleno svjetlo i u potpunosti je priznata nagodba u Hrvatskoj. Isti sličan proces je proveden u Engleskoj i u Švicarskoj. Ja stvarno vidim tu ja u biti ne vidim na osnovu čega može doći do bilo kakve odštete. Sad kad nismo u emisiji baš nešto puno razgovarali o politici, ajde da vas i to pitam. Mislite li da je gospodinu Todoriću pametno što će se uključiti u politiku? On to najavljuje. Očekuje da će preko politike da će biti neki faktori u Saboru, pa će onda moći nešto eventualno što se tiče Agrokora, odnosno Fortenove promijeniti. Ja moj iskreni odgovor, kojeg ponavljam uvijek kad dobijem to pitanje, ja gospodina Ivicu Todorića nikad nisam upoznao i ovoga izbjegao bilo kakvo komentiranje njegovih postupaka. Jure Bakota kaže ovako. Pošto je gospodin za predsjednika upravlja postavljen po posebnom zakonu i između ostalog zastupuje interese države, pa onda i svih poreznih obveznika, a poznato je da je Agrokor, odnosno sve tvrtke kćeri, u 30 godina na ime raznih poticaja i kapitalnih ulaganja iz proračuna primio dosta velike novce, nameće se logično pitanje zašto se država nije upisala kao vlasnik ili suvlasnik sadašnje Fortenove. I to u omjeru i vrijednosti novca koji je kroz te poticaje i kapitalno ulaganja uložila u Agrokor u proteklih 30 godina. Znači, ja sam postavljen na mjesto povjerenika u stečajnom, u postupku izvanredne uprave nad dužnikom Agrokor od strane suda na prijedlog Vlade Republike Hrvatske. Moja odgovornost na tom mjestu je odgovornost prema sudu i prema kreditorima. Ja se slažem. Znači, ovo je pitanje više za Andreja Plenkovića. Tu nema ovoga... Dobro, dobro. Sad da vas pitam još nešto, a to je
Najavljeno listanje dionica Fortenove na burzi, da se ide u inicijalnu javnu prodaju dionica na stranim burzama. Što kažete na tu ideju? Pa mi smo interno imali već prije invazije ovoga, prije napada Rusije na Ukrajinu. To smo pripremali kao jedan scenarijo načina na koji će ruski suvlasnici izaći iz vlasništva. Ja mislim da je to prirodni sljedeći korak za Fortenovu. Na kraju krajeva niti Fortenova to želi, niti naš budući većinski suvlasnik želi ostati unutra u tom obliku. I mislim da će firma ove veličine najbolje funkcionirati na burzi. Mi smo na kraju krajeva, opet ću se vratiti na priču koju smo imali malo ranije, da se kojim slučajem realizirala priča sa mirovinskim fondovima u 10. mjesecu prošle godine, mi bi vjerovatno taj proces listanja na burzu proveli možda čak i ove godine. Zašto nije? Što mislite? Ima tu nekih zakulisnih odgovora? Pa ja mislim da je tu bio splet različitih okolnosti. Prvo, ja mislim da način na koji se vode hrvatski mirovinski fondovi, on je vrlo, vrlo konzervativan. Ovdje smo imali jednu strateški bitnu stvar koja se morala provesti. Na kraju krajeva, ono što ja cijelo vrijeme govorim, naši zaposlenici u Hrvatskoj uplaćuju 2 do 2,5% svog novca koji ulazi u mirovinske fondove. Ti isti mirovinski fondovi su morali investirati otprilike nekih 2% svog portfelja. Znači, da gledateljima objasnimo, hrvatski mirovinski fondovi operiraju sa imovinom koja je otprilike nekih 20 milijardi eura, a bili bi ušli u Fortenovu za 500. Znači, milijuna. 500 milijuna. Znači, to je otprilike jednak omjer koliko zaposlenici Fortenove uplaćuju te fondove. Znači, taj novac bi, naši zaposlenici bi posredno postali suvlasnici kompanije. Nažalost, to se nije desilo. Ono što me ljuti je da je to doneseno odlukom fonda koji je u dominantnom vlasništvu Allianza, a taj isti Allianz je i pod izgovorom da je to reputacijski loše da se kupuje od ruskih suvlasnika, taj isti Allianz je izašao iz ruskog tržišta na način da je 51% svog vlasništva u ruskoj osiguravajućoj kući prodao. Znači, nikad nije u potpunosti izašao s ruskog tržišta, nego je samo kozmetički izašao sa 51%. Ono što vas nisam uspio u prvom dijelu emisije pitati, a isto se otvaralo kao neko pitanje vezano nakon vaše plaće i nagrade, a to je imovina, odnosno činjenica da ste 2019. ako se ne varam, kupili zemljište u Istri, neki stan ili kuću u Zagrebu, ako se ne varam. Pa je li to koincidiralo slučajno sa vašim zaposlenjem u Fortenovi ili ste vi to kupovali novcem koji ste već prije zaradili? Pa ovako, ja sam došao za izvanrednog povjerenika, imao sam 44 godine, uspješnu karijeru izvan Republike Hrvatske, imao sam 2 nekretnine, danas imam 3 nekretnine. Mislim da tu nemam što za dodati. Na kraju krajeva, ako pogledamo moj put, vi vidite da je to sve čisto, nema tu nikakvih propitivanja. Jeste li vani zarađivali više nego u Hrvatskoj? Vani sam zarađivao više nego što je bilo sve prije, nego što sam postao izvršni direktor. Ovo je naravno najveći posao kojeg sam radio i naravno da je on najbolje plaćen. Koja vam je, da tako kažem, najveća životna škola u biznisima kojima ste se bavili? Pa, ja bih rekao da u svakoj fazi razvoja bili su različiti ljudi i situacije od kojih sam naučio puno. Je li ovo najteži posao koji radite? Ili ste radili? Pa je. Mislim da mi je za njega najviše pomogao jedan projekt kojeg sam radio još u McKinsey u 2012. godine. To je bilo, ja sam tada vodio projektni ured
ovoga restrukturiranja Nokia Siemensa u Minhenu. To je firma koja ima 80.000, koja je imala tada 80.000 zaposlenih, 14 milijardi eura prihoda. I ja sam u biti kroz godinu dana vodio taj projekt i tamo sam naučio jako puno stvari koje sam kasnije primijenio u Agrokoru kad sam došao kao izvanredni povjerenik. Prije svega kompleksnost vođenja samog projekta. Ono što je bio neke vrste ono najveće učenje u dolaskom u Agrokor je bila ta javna izloženost koja u biti nije nešto što je ugodno. Ja bi najrađe volio otići popiti kavu da me niko ne zna, ali evo, to je prošlo sta vremena. Da, ali dobro. A lakše je kad imate novce nego kad nemate. Kažu, neki imaju samo slavu, a nemaju novce. Šta će im to slava? Kad imamo te debate, ja uvijek kažem moje najveće bogatstvo je to što imam tri super sina koji su ono funkcionalne osobe. Ja mislim da nema većeg bogatstva od toga. Dobro, sad kad spominjate djecu, je li bolje da se bave nekim umjetničkim zanimanjem ili da se bave biznisom? Što biste im savjetovali? Ja sam za to da svako bavi onime što osjeća da mu je, da u biti mu je prirodno njegov talent. Tako da nemam tu neke aspiracije da se petljam u tuđe živote. Kako se vi opuštate? Što radite? Jel se bavite nekim sportom, jel ne znam, čitate, jer idete u kino? Šta vam je nešto situacija gdje se dobro osjećate nakon posla? Pa volim, bavim se sportom, volim voziti biciklu po Parancani u Istri. Volim, imam svoje jednotjedne, to smo pričali ranije o postove, postim barem minimalno jednom godišnje po desetak dana. To nije neki vjerski post? Ne, ništa. Vjersko, svako nađe svoj način kako sebe očisti. Ja isto tako volim raditi ruka. Moj otac je stolar. Ja imam doma svu opremu za stolara. Doma puno stvari sam napravio sam. Tako da svako ima neki svoj. Evo, recimo, to mene baš opušta. Koja vam je neostvarena želja u životu? Ja sad se ponašam kao da ispunjavate leksikon, ali ajde. Puno ljudi ne gleda, pa mi neće zamjeriti. Ne znam, ono. Nemojte zemlja, pa imate nešto što ste, ne znam, željeli, a niste uspjeli napraviti. Mislim, relativno ste mlada, možete još imati želje. Pa, ono, volio bi imati više vremena otputovati, ne znam. Putovi po Južnoj Americi, evo, recimo. Putevima Che Guevare. Da, da. Spojit ću vas sa kolegom Jasenom Bokom koji mi je bio svojedobno u emisiji i na tu temu je napisao knjigu. Ništa, hvala vam lijepa što ste došli u Nedjeljom u 2. Hvala na pozivu. I u Nedjeljom u 3. Bilo je to sve, ljudi, za danas. Aha, tu mi je kamera, tu mi je kamera. Vidimo se za tjedan dana.